Ajmo malo o nastajanju budućeg pravnika. Evo, iz svoga iskustva i iskustva drugih ljudi koji su sa mnom išli na faks ili idu danas na pravo, došla sam do zaključka da način na koji je nama postavljen studij služi tome da mi kad završimo ga budemo zadovoljni sa bilo čim i da smatramo da smo sretni ako dođemo na neko mjesto koje ničem ne služi osim tome da nama da plaću. A zašto mi budemo sretni takvim mjestom? Mislim, to je problematika općenito Hrvatske, ali evo ja pričam o pravu zato što sam to sama prošla. Kada ste zatvoreni cijeli dan u svojoj sobi i učite tisuće i tisuće strana literature, imate dojam da ste sami na svijetu i da ste jedini kojim odumirete na tim knjigama i tako, znači, stalno živite. Neki ljudi bi si uzeli slobodan koji dan, ali činjenica je da zapravo da prođeš samo tu literaturu ti treba jako dugo vremena, tako da nije neobičajeno da za neki ispit se spremaš recimo 3 mjeseca. Onda dođeš na ispit, pa ako ne možeš učiti na pamet, najčešće ti se dogodi to da pokušavaš pokazati da si ti to prošao nekako svojim riječima. I onda ti se dogodi da ti kažu: kolegice, ali to ne piše u knjizi. Ili to nije formulacija zakona. Kako to piše u zakonu? Ja u tom trenutku sam znala da proći neću i tražila sam svoj indeks natrag, to jest gledala sam kad će mi ga vratiti. Onda, naravno, dođete kući, kažete prijateljima koji nisu na pravu, kažete svojima da ste opet pali i ispadnete najveća budala na svijetu, jer normalni ljudi uče 2 dana prije ispita i polože ispita, ti učiš 3 mjeseca i nisi dalje uspio položiti. I onda i ti u nekom trenutku sam se zapitaš jesi li kreten zato što očito ne možeš nikako položiti, je li problem u tebi, ali ti znaš uopće danas pričati nakon toga što stave pod upitnik svaku riječ koja je izašla iz tvojih usta i ispada da nisi ništa shvatio. I onda nekako nakon godina takve torture dobiješ tu diplomu i misliš si: ajme brate, samo da mi je isto neki uredi, da se više ne dižem, da odradim svoje od 8 do 4, dobijem 5-6 tisuća kuna plaću i mirna Bosna. I šta se onda dogodi? Apsolutno ništa. Znači, došlo je do status quo, to jest ništa se nije promijenilo i Hrvatska vozi kako je i dalje vozila. Eto, ja se sad hoću boriti protiv toga i nije da sam nešto uspješna, jer eto, ove videi su gledani samo među mojih, ne znam nija koliko prijatelja, ali eto, i dalje se borim pa ti stignemo. Voljela bi da se i vi borite sa mnom na svom području i kad bi svi postali svjesni nelogičnosti koji nas okružuju i htjeli se njih riješiti, mislim da bi uspjeli. Ali zato treba hrabrosti, pa vam to i želim. Pozdrav!